Ma ja nisam osoba koja se boji bolesti. Ma ne bojim se ni smrti. Ali bojim se depresije koja se počela pritiskivati sve više i koja je zavladala našim životima. I shvatila sam da samo ako se budem cijepila, da ću moći ponovno igrati predstave, snimati filmove, da ću se ponovno moći grliti i uživati sa svojim prijateljima i radovati životu. Misli na druge. Cijepi se.